Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u još jedan Prestissimo. Večeras ćemo govoriti o umjetnoj inteligenciji, svoj njezinoj prednosti, ali i onim strahovima koji se pojavljuju kada govorimo o umjetnoj inteligenciji. Naš sugovornik večeras je profesor doktor znanosti na Fakultetu strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu, akademik Bojan Jerbić. Profesore, dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu, dobar dan. Kako sam rekla, umjetna inteligencija neke ljude izuzetno raduje, a s druge strane neke onako prilično zastrašuje. Što je zapravo umjetna inteligencija? Umjetna inteligencija se stvari jednostavno definira kao računalni program koji imitira ljudsku inteligenciju. Znači sve što ima veze sa ljudskom inteligencijom, mi pokušavamo imitirati na računalu, spada u tu kategoriju. To je jedno široko znanstveno interdisciplinarno područje koje je danas vrlo uzbudljivo, jer počinjemo vidjeti prve rezultate te uzbudljive tehnologije. Da bi našim gledateljima bilo jasnije o čemu se radi, možete li nam navesti neke primjere u kojima se uobičajeno koristi umjetna inteligencija? Umjetna inteligencija se već dugi niz godina razvija, u stvari tamo povijest umjetne inteligencije počinje iz 50. godina kada se prvi puta ta kovanica pojavila i dobila svoj značaj kao znanstvena disciplina. Ja? Iako se o tome govori još od početka razvoja računarstva pa i ranije, mi smatramo da je u stvari umjetna inteligencija dio ljudske kulture, jer smo od uvijek na neki način željeli imitirati prirodu kao što to radimo u umjetnosti, pa zato i umjetnu inteligenciju i tako blisku joj robotiku smatramo u stvari svojevrsnom umjetnošću. I to nekako pokušavamo preneti našim studentima, a vjerujem da i javnost počinje shvaćati koliko je ta tehnologija važna za svakodnevni život. Ono što je važno reći da mi nju često ni ne primjećujemo u različitim aplikacijama od automobila, kućnih uređaja i slično, gdje su ti algoritmi skriveni. Jedno vrijeme se smatralo da ljudi nemaju dovoljno povjerenja u tu tehnologiju, pa se u stvari to i prikrivalo. Jel? Međutim, danas ona postaje sve prisutna, ne samo u robotici, nego u različitim komunikacijskim robotima koje danas imamo prilike testirati od velikih ICT kompanija i slično. I to je vrlo uzbudljivo i djeluje zastrašujuće s jedne strane, zato što odjednom vidimo neku našu repliku, smatramo da smo dominantni u tom svom intelektualnom smislu i nezamjenjivi. A s druge strane, sad odjednom nalazimo nekakve strojeve koji nas mogu zamijeniti, pa onda postoji taj strah, nije li u stvari ta naša inteligencija nešto jednostavnija od onoga što mi smatramo da je nedostižna, jer ju često niti ne razumijemo, a s druge strane nas plaši ne bi li ona nam preuzela primat u tom našem području djelovanja gdje mi smatramo da smo nedodirljivi. Jesu li nam ti strahovi opravdani? Pa gledajte, kao svaka značajna i snažna tehnologija kao što je umjetna inteligencija, mi možemo slobodno reći da je umjetna inteligencija jedna od najvažnijih tehnologija u ljudskoj povijesti i ona normalno sjedi između dobrih i loših ishoda. Jel? Dobri ishodi su ti da nam umjetna inteligencija danas pomaže u razvoju lijekova, u svakodnevnom životu, u proizvodnji i sl. A loša je u tome što u biti mi gubimo onu svoju antropološku bitnost. Od uvijek su ljudi bili oni koji su kreirali odluke i bili i preuzimali odgovornost za njihovo provođenje. Mi se već danas vozimo u automobilima i u avionima koji u mnogo čemu uzimaju kontrolu nad našim postupcima. Da ne govorim o korištenju interneta, računala, dakle mi skoro bez ikakve kritike prihvatimo sve što nađemo na internetu i kažemo pa našao sam na internetu, pa tako je to na računalu ispalo, izračunalo i tako. Dakle, tu postoji ta jedna, to jedno socijalno distanciranje koje može biti opasno u tom smislu, jer na neki način prepuštamo se strojevima. Jel? Makar ja ne mislim da je to problem, mislim da mi kao društvo znamo naći tu mjeru, iako se ona mijenja. Jasno.
Gdje je Hrvatska u razvoju i primjeni umjetne inteligencije? Gdje se mi u svijetu nalazimo? Pa Hrvatska nije tako loša kao što mi smo naučeni gledati Hrvatsku na listama tih znanstvenih, inovacijskih i drugih kategorizacija gdje se uvijek nalazimo negdje pri kraju. I danas kad gledamo te statističke podatke neovisnih ekonomskih i drugih istraživačkih kuća Europske unije i slično, po tim pokazateljima mi nismo baš briljantni. No međutim, ono što je ohrabrujuće, što hrvatska IT industrija raste 4 puta brže nego bilo koja druga, čak i kad uspoređujemo s turizmom. S druge strane, morate znati da Hrvatska još uvijek ima jako dobro očuvanu znanstvenu istraživačku infrastrukturu i obrazovnu, dakle fakultete i slično, tako da u tom smislu to je glavna pretpostavka da se možemo uključiti u moderno inovacijsko društvo. I tu sam ja optimističan i možete čitati danas uvijek pozitivne vijesti koje dolaze upravo iz sektora IT-a, gdje uspješne kompanije budu pridružene velikim kompanijama i gdje Hrvatska postaje međunarodno prepoznatljiva. A kada govorimo o svijetu, gdje smo sad kod razvoja umjetne inteligencije u svijetu, kakvi strojevi se danas koriste? U svijetu vam se sada strašan je naglasak na razvoj ovih komunikacijskih robota koji, morate znati da je to u pozadini znanosti, vam je danas uvijek i biznis i profit. Znači, tamo gdje se nalazi profit, gdje se nalazi veliki biznis, on će ulagati novac u razvoj. Dakle, jedan od velikih ekonomskih niša je u stvari komunikacijsko područje, gdje informiranje, recimo banke, ICT kompanije i tako dalje. Vi imate recimo samo u Engleskoj preko 760.000 radnih mjesta samo za informiranje preko telefona ili raznih drugih kanala, interneta i slično. Ako to zamijenite sa danas već vrlo naprednim dakle automatima temeljenim na umjetnoj inteligenciji za komunikaciju, možete uštediti ogroman novac. I tu je sada naglasak na te komunikacijske robote i komunikacijske asistente koje mogu značajno pomoći u dobivanju informacija u svakodnevnom radu i cijelu jednu ekonomsku nišu zamijeniti. To vam je jedan aspekt, to su sad ovi chat GPT i razni Lambda i takvi softveri koji su sad pušteni kao nekim svojim beta verzijama u javnost na testiranje i oni će sigurno zauzeti jednu značajnu nišu. S druge strane vam je razvoj takozvane motoričke inteligencije, to je ona inteligencija koju mi učimo od dana kad se rodimo, a to znači inteligencija koju koristimo za upravljanje vlastitog tijela. Naše tijelo je strašno složeno, stotine mišića, zglobova, za to nema matematike, nego to jednostavno moramo kroz određene metode umjetne inteligencije učiti. Takvi kompleksni motorički roboti su strašno važni da bi se mogli integrirati u ljudsku okolinu, da bi mogli se kretati po našem stanu, penjati po stepenicama, otvarati frižider, vrata i uopćenito u uslužnim djelatnostima. Taj dio koji se sprema u jednoj relativno sagledivoj budućnosti postaće strašno važan i važna ekonomska grana. S druge strane je zdravstvo, koje vidimo i sami nakon krize koju smo prošli, postalo strašno važno i u ekonomskom smislu, jer ako imate naciju koja trpi određene bolesti i slično, imate problema i ekonomskih, i tu se stravično puno ulaže i u razvoj novih lijekova i u unapređenje kliničke prakse. Profesore, koliko su moderna računala slična ljudskom umu, može li se to uopće uspoređivati? Ne, nažalost ili na sreću ne može. Moderna računala su digitalna, dakle ona rade u nekim sekvencama i u tom smislu potpuno su drugačije od ljudskog mozga. Ljudski mozak je analogni stroj, ako to smijemo uopće reći da je mozak stroj, jer u biti ni ne znamo kako on u stvari radi, ali ljudski mozak je analogni i paralelni sustav koji obrađuje informacije na način koji vrlo teško otkrivamo. Nalazimo uzore u jednostavnijoj
biološkim sustavima gdje nam je jasnije, možemo jasnije sagledati kako te funkcije rade i onda to pokušavamo imitirati poslije na računalima. Računala međutim se također razvijaju i razvijaju se u smjeru koji će biti vrlo uzbudljiv uskoro, prema kvantnom računarstvu i tako dalje, koji će stubokom promijeniti sve ono što danas živimo. Humanizirani strojevi u nekoj budućnosti, oni koji će moći kopirati emocije koje su samo na ljudima vidljive. Da, dotaknuli ste jednu bitnu temu, zato što stvari danas o pravoj inteligenciji, danas bez obzira koliko umjetna inteligencija djelovala uzbudljivo i zastrašujuće, ona još uvijek nije ni blizu onoga što radi naš mozak. Jel? Danas suvremeni algoritmi umjetne inteligencije uglavnom su jako složeni klasifikatori i tako vrlo dobro barataju podacima i onda nam oni jako puno pomognu da iz gomile nesređenih, nestrukturiranih podataka relativno brzo dođu do nekih bitnih značajki. Međutim, kad gledate ljudsku inteligenciju, ona je uvelike oslonjena na emocije, na intuiciju, na svijest, dakle kategorije koje ne znamo matematički opisati da bi ih mogli prenijeti u računalo. Prema tome ne možemo uopće razgovarati o stvarnoj inteligenciji ako ne možemo replicirati neku vrstu emocije. I tu je tajna gdje ćemo i kako ćemo sutra sa time. Međutim, gledajte, postoje različiti računalni, strojni, tehnički oblici svijesti i emocija koji nisu usporedivi sa ljudskima, ali koji će u budućnosti djelovati na sličan način. I to je jedan važan element kojeg moramo biti svjesni da ćemo sutra ostvariti suživost s nekom novom vrstom. E sad, koliko to utječe na naše etičke, moralne i druge kategorije, to je vrlo intrigantno pitanje i moram reći da se svijet bavi sa tim pitanjima i tim strahovima i izgradnjom tog biotehničkog društva koje nas čeka. Ono se brzo razvija i zato mi imamo malo vremena za prilagodbu pa se i mučimo na neki način u tome. Vidimo to distanciranje socijalno koje je danas već sa samim mobitelima postoji, a kada ta tehnika se proširi na druge aspekte, robotike, kućne i tako dalje, onda će ta distanciranost biti još značajnija. Kad govorimo o emociji koja se izaziva, kad govorimo o onoj lošoj strani umjetne inteligencije, to je strah koji je možda projeciran iz filmova koje smo gledali kroz prošlost o preuzimanju kontrole strojeva u nekakvoj budućnosti, onih strojeva koji vode određene stvari i za što su predviđeni u budućnosti. Je li taj strah opravdan? Mi definitivno gubimo kontrolu koju smo imali, to smo već na neki način razgovarali, komunicirali, to se mijenja. Mi definitivno se ljudsko društvo orijentira na neke druge aspekte djelovanja. Prije smo, naše djelovanje je uglavnom egzistencijalističke prirode. I sad, kad strojevi preuzimaju neke ekonomske elemente našeg života, onda se možemo baviti i drugim stvarima. Da bi izgubili kontrolu, morali bi doći do one točke prekretnice, takozvane superinteligencije. To bi značilo da smo uspjeli stvoriti stroj koji je pametniji od ljudi i onda ga mi više ne možemo pratiti. I onda izgubimo kompletnu kontrolu. Uvjeravam vas da smo još daleko od te točke, tako da se ne trebamo bojati te situacije, ali da umjetna inteligencija značajno utječe na promjene u društvu i tako, to je sigurno. Potencijalne opasnosti od primjene umjetne inteligencije je masovni gubitak radnih mjesta. Toga se ljudi boje. A i ona druga strana, kad govorimo, živimo u svijetu ratova, uvijek smo živjeli u svijetu ratova, i ona druga strana, kada strojevi počnu ratovati umjesto ljudi, hoće li ti ratovi biti još strašniji? Da, to je dobro pitanje.
Prvom redu, gubitak radnih mjesta vam je klasični problem svih tehnoloških revolucija. On se događa i u povijesti, samo velim, kao što sam rekao, ovaj je vrlo brz, pa se društvo teško adaptira na promjene. Ekonomisti smatraju da ono kada se u jednom sektoru počnu gubiti radna mjesta, onda se stvaraju u drugom i tako. Pa se to preslaguje. Danas je to brzo, pa onda zbog te brzine ne uspije se ekonomija transformirati dovoljno brzo da bi se stvorila nova radna mjesta. Da, postoje kolateralne žrtve te ubrzane digitalizacije, digitalne transformacije, i tu društvo mora biti empatično i omogućiti pomoći da te promjene društvo lakše podnese. Jel? Ne može jedino ta profitna ekonomija biti pokretač društva. Jel? I to moramo nekako znati se nositi sa time, i u tom smislu danas vam recimo analize pokazuju da će za uspješnost modernog društva biti najvažnija sposobnost na promjene. Znači da se nosi s promjenama, ne sposobnost da bude ne znam kakva, da može proizvoditi ovo i ono, nego sposobnost na promjenu. I to je jako važno. I tu Hrvatska mora strateški promišljati. Ova druga strana koju su spomenuli vezana za ratovanje, to je jako težak problem. Kao prvo, zbog distanciranja koje strojevi stvaraju u smislu empatije i svih drugih socijalnih aspekata, umjetna inteligencija ne smije nikako biti korištena za ubijanje ljudi. Jer znate, danas ako imate sofisticiranu tehnologiju koja upravlja nekakvim dalekometnim raketama i tako dalje, onda na kraju opet stoji čovjek koji odlučuje kako će tu raketu aktivirati i tako dalje. I onda postojete cijeli socijalni kontekst. Međutim, kad vi predate stroju, raketi ili oružju, nadležnost o tome da odluči koga će ubiti kako će djelovati, vi gubite kompletno taj socijalni kontekst. I to je u stvari neprihvatljivo sa bilo kojeg etičkog ili bilo kojeg drugog standarda. Dakle, kao što smo pokušali i pokušavamo kontrolirati nuklearno naoružanje i smatramo da se ono ne smije koristiti u ratovima, i sad se svi vjerujemo da smo uspjeli s obzirom na ova ratna zbivanja, nadamo se da jesmo, na sličan ili još efikasniji način morali bi suzbiti bilo kakvu ideju da se umjetna inteligencija koristi protiv ljudi. To je neprihvatljivo u bilo kojem kontekstu. Da li bi ratovi su imanentni ljudskoj vrsti, i mi iako se čudimo da u 21. stoljeću još uvijek ratujemo, dakle to je nešto što vjerujem velika dio populacije uopće ne može prihvatiti. Ali izgleda je to dio opet neke naše kulture. Da li će sutra ti ratovi u kojim će ratovati ne samo roboti, nego nekakvi virtualni ratovi koji će se događati na računalu, da li će nam to biti sudbina, da li će nam to biti lakše ili neće, ne znam, teško mi je reći. Smatram da bilo koji oblik ratovanja nije u interesu bilo koje civilizacije. Apsolutno trebamo razmišljati o budućnosti bez ratova. Profesore, evo, gdje smo sa zakonskom regulativom? Europski parlament trebao bi glasati o nacrtu zakona do kraja ovog mjeseca, a konačna verzija zakona trebala bi biti gotova do kraja ove godine. Je li kasnimo sa zakonskom regulativom? Pa na tome se već dugo radi, i sam sam bio uveden u te dokumente, radio na tome, i sa hrvatske strane smo davali neke primjedbe u tom smislu. Gledajte, ta regulativa, po onome što ja znam, a moram priznati, ne pogađa ove probleme o kojima smo sad razgovarali. Puno se govori o ljudskim pravima, i to je u redu, to je dobar dio te regulative, ali meni se čini da se ne ulazi u meritum same tehnologije. Vi imate puno problema koji su iz znanstvenog karaktera, ne samo socijalno. Naprimjer, probat ću vam dati primjer. Za umjetnu inteligenciju su strašno važni podaci. Kako doći do podataka? Jer morate velikim skupovima podataka učiti umjetnu inteligenciju da ona može s vama razgovarati, da može donositi neke zaključke i sl. E sad,
U zapadnoj civilizaciji postoje vrlo strogi zakoni o čuvanju privatnosti i podataka. I u tom smislu, makar morate biti svjesni da koliko god imamo GDPR i ne znam kakve regulative, kad ste na internetu, privatnosti ne. Znači, sve što radite, sve je registrirano. Dakle, od stranice, od teksta koji ste napisali, mail, poruke, sve je registrirano. Pred nama, to je sad samo pitanje u čijim je to rukama. Da li to neko može zloporabiti na ovaj ili na onaj način. Ja? Boston Analytica je onaj primjer poznati zloporabe Facebookovih podataka, doživio je sudski epilog i ta je tvrtka zabranjena. Ne znam koliko imamo snage kontrolirati te stvari, to je jako težak problem. I s druge strane, ako nemate te podatke na raspolaganju, ne možete razvijati umjetnu inteligenciju. I sad, uzmite na drugu stranu Kinu, koja je tehnološki div, koji je sebi zacrtao da u 2030. godine Kina postane tehnološki lider, prvenstveno umjetna inteligencija, no ona strateška tehnologija. Kina nema takvu regulativu. Kina već danas koristi aplikacije koje ono, svakodnevno rade sa ljudima od asistencije na različitim razinama, od posluživanja hrane pa do izbora knjiga pa do različitih drugih servisa. Europa jednostavno ne može ni zamisliti da tako nešto primijeni jer je u suprotnosti sa tim etičkim standardima. Sa snažnom regulativom Evropa može zaštititi privatnost, ali može i zaustaviti znanstveni razvoj. Zaustavljanjem znanstvenog razvoja zaustavlja se i gospodarski razvoj. I mi ćemo vjerojatno biti kao zapadna civilizacija na neki način u sasvim drugoj poziciji nego recimo Kina ili Azija. I tu će se pojaviti određene razlike. Jel? E sad, Evropa radi već duže vremena na tome i vjerujem da to nije konačna priča. Regulativa se mora se doneti zbog autonomnih vozila koja se pripremaju, koja već voze u drugim zemljama u Europi, još uvijek to pod zabranom, vi ne možete danas pustiti volan i neka vas auto vozi do Dubrovnika. Dakle, to ne ide. Međutim, to je tehnološka realnost, mi se na to moramo pripremiti. Mislim da Evropa žuri, da će ona izaći sa tom regulativom, ona možda i kasnije, imate pravo, ali to sigurno nije zadnja riječ jer imamo još puno posla ispred nas. Koliko je 5G mreža važna za razvoj umjetne inteligencije i za njezinu potrebu? Jako je važna, općenito brza komunikacija, zato što možete, 5G mreža je važna jer možete osigurati komunikaciju, mi kažemo, u realnom vremenu, bez kašnjenja. To je jako važno. I s druge strane, razmjena podataka, 5G mreža vam omogućava da desetak puta, stotinjak puta veću količinu podataka razmijenite u jedinici vremena i to će biti strašno važno u mnogim primjenama. Općenito zbog toga nama inženjerima je to kašnjenje najvažnije. Vi ne možete mrežu, i mi sada kad razgovaramo preko mreže, mi imamo određeno kašnjenje, ali je ono dovoljno malo da ne stvara probleme. Recimo kad razgovarate sa astronautima na mjesecu, onda imate problem jer se to onda mjeri u minutama do kašnjenja i onda ne možete razgovarati ovako fluentno kao mi. Međutim, za druge primjene, recimo robotske primjene, strojne primjene, to kašnjenje je strašno važno za primjer. Evo, na primjer, uzmite, danas možemo bez problema svjedočimo pomanjkanju liječnika. Znači, liječnik ne može biti na više mjesta istovremeno. Za neka udaljena mjesta on je i nedostupan. Jer za neke liječničke usluge vi iz Dubrovnika morate u Zagreb, jer nemate na raspolaganju Dubrovnika. Međutim, 5G tehnologija vam može omogućiti da te liječnike koje imate koncentrirane u nekim središtima
da njihovo djelovanje možete proširiti na udaljenim lokacijama. Što znači da jednog rijetkog ili skupoga kirurga možete imati negdje u Osijeku koji će operirati slučaj u Šibeniku, tako da daljinski upravlja robotom iz te udaljene lokacije. To danas nije moguće zbog kašnjenja, jer vi ne možete na vrijeme zaustaviti djelovanje nekog stroja nad pacijentom, ali možete u slučaju 5G tehnologije. Ajmo sad prokomentirati školski sustav. Ovako brz tehnološki napredak koji je potaknut upotrebom umjetne inteligencije zahtjeva i pripremu novih generacija koje će živjeti u svijetu koji će biti potpuno drugačiji nego ovaj danas. Koliko se radi na obrazovnom sustavu i zapravo na pripremanju tih novih generacija? Fakulteti puno rade na tome i iako su fakulteti često zbog regulative koje imaju vrlo spori u uvođenju novih nastavnih sadržaja, ti su se procesi značajno ubrzali. Konkretno Fakultet strojarstva i brodogradnje pred 2 godine otvorio novi studij mehatronike i robotike gdje ima više različitih studijskih smjerova i mnogi od njih upravo pokrivaju područje umjetne inteligencije. Slično se događa i na drugim fakultetima od Osijeka pa do Splita. Prema tome, postoji privatni mali fakulteti koji privlače studente tako sa tim modernim sadržajima koji pokrivaju umjetnu inteligenciju. Umjetnu inteligenciju prepoznaju mladi kao jedno perspektivno područje i jako su zainteresirani za to i oni upisuju masovno. Mi recimo na našem studiju imamo ogroman odziv, ne možemo zadovoljiti potrebe javnosti upravo za tim sadržajima. Tako da mislim da se društvo, posebno zbog globalizacije informiranja, regulira na jedan pozitivan način i svi se pripremamo za to novo sutra. Ono što je važno za nove tehnologije, mislim da obrazovni sustav kasni u tome, imate i u osnovnim školama već djeca se igraju sa malim robotima, nauče diskretne sustave, način razmišljenja, algoritamski i tako, i oni se svi pripremaju. Tu se ne brinem. Ono što je važno, kako sad ta znanja uvesti u društvo, da ih ne prekinete u nekom što se nama događa. Imate djecu sa ogromnim interesom prema robotici i onda vam to negdje iščezne, jer oni nemaju gdje se s time baviti. Tu su vam strašno važni startupovi, male kompanije koje vam jednostavno su katalizatori visokih tehnologija svugdje u svijetu. To je jednostavno najvažnija poluga društvenog i ekonomskog razvoja svake moderne zemlje. To su male kompanije gdje vam se mladi ljudi, obrazovani do jedne određene granice, udružuju i hrabro nastoje stvoriti nove vrijednosti. I tu recimo u Hrvatskoj fali taj rizični kapital, hedge fondovi i slično koji mogu to financirati, pa i interes velikih kompanija. Jer gledajte, mnoge velike kompanije danas u svijetu same osnivaju startup. Ne bi li u njima pronašli nove putove prema razvoju, prema novim tehnologijama i slično. I to u Hrvatskoj bi morali probati u periodu koji je pred nama nekako promijeniti, da te mlade ljude, da oni ne čekaju stalno da se zaposle u nekakvim kompanijama velikim ili sigurnim posao za cijeli život, nego da imaju priliku da skakuću između tih startupova i tu se razvijaju zajedno sa njima. Evo, profesore, zadržat ću vas samo još jedan trenutak da vas pitam kako vi kao jedan od najboljih stručnjaka za ovo pitanje u našoj zemlji vidite svijet za jedno, evo, 15 godina. A 15 godina je jedna velika fronta. Možda sam pretjerala. Evo, u svakom slučaju, dobro, 15 godina će biti jedno novo doba. Ono će biti više električno, to je sigurno. Ono će biti i premreženo aplikacijama temeljenim na umjetnoj inteligenciji. Imat ćemo autonomna vozila koja će sigurno obavljati čitav niz poslova, možda nećemo putovati čitajući novine do Dubrovnika,
u automobilu, ali ćemo moći u velikoj mjeri prepustiti se strojevima. To će biti, ja vjerujem, bolje doba. Doba u kojem bi se trebali možda rasteretiti tih egzistencijalnih pitanja. Doba u kojem ćemo se možda posvetiti više sebi. Evo, već sad se govori o tome da bi radni tjedan trebao biti ne 5-dnevni, nego 4-dnevni. Ja? Zašto? Jer možemo, jesmo učinkoviti, možemo u kraće vrijeme ostvariti ono što nam treba za svakodnevni život. I moramo imati više vremena za sebe i ljude s kojima živimo. Nadamo se iskreno da će biti tako. Profesore, puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Svakako želimo vam ugodan ostatak večeri. Lijep pozdrav i doviđenja.